U Zagrebu se održava 9. Zagreb Pride, kojim se želi upozoriti na prava osoba homoseksualne, biseksualne i transrodne orijentacije. Povorka od oko 300-tinjak ljudi u 15 sati krenula s Trga žrtava fašizma, a osigurava je 200-tinjak policajaca. Kreće se ulicom Račkog, Trgom hrvatskih velikana, Jurišićevom, Trgom Bana Jelačića, Gajevom i Teslinom ulicom do Zrinjevca. I ove godine protuprosvjede organizirala je mladež HČSP-a. Mladeži je neprihvatljivo predstavljanje takva načina života, ismijavanja obitelji, braka, tradicije i vjere. Nažalost, moj je dojam da od svih ljudskih prava osoba druge seksualne orijentacije imaju najmanju potporu u hrvatskom društvu. I zbog toga je posebna odgovornost na nama koji smo u politici da svojim osobnim sudjelovanjem pomažemo, znači promoviramo ovaj tip prava. Prosvjedujemo zbog toga što smatramo jednostavno da promoviranje jednog ovakvog nemoralnog i perverznog načina života, kako oni promoviraju na toj gej paradi, te zatim vrijeđanje i ismijavanje svih moralnih načela, zakona, obitelji, braka, vjere, tradicije je jednostavno nedopustivo u hrvatskom društvu.